Uživajte u rubrici Slatki vikend s Podravkom. Dragi gledatelji, dobrodošli u Slatki vikend s Podravkom. Znam, znam, petak je i sigurno vam se jede slatko, no ne brinite, zato sam ja tu. Danas ćemo pripremati voćne palačinke u umaku, a za to nam je potrebno mješavina za palačinke, limun šećer i kompot breskve. A za umak, džem marelica, liker kontro, šlag hit i mlijeko. Mješavinu za palačinke usuću u zdjelu. Dodat ću limun šećer. On će palačinkama dati osvježavajući okus limuna. I lagano ću dodavati vodu. Uz miješanje, naravno. Evo, smjesa je gotova. Pustit ću ju prije pečenja da se odmori 10 minuta. Za početak moramo ugrijati tavu. Za palačinke je jako bitno da tava bude dobro ugrijana. Tava se jako dobro zagrijala. Dodat ćemo malo ulja. I možemo početi peći. Smjesu ću izliti na sredinu tave i laganim okretanjem ravnomjerno je rasporediti po cijeloj površini. Kad smo je spekli s jedne strane, okrenemo. Kako je lijepa, jel da? Dok se palačinke lagano peku, dat ću vam i mali savjet. Ovako pripremljene palačinke možete nadjenuti različitim slatkim ili slanim nadjevom. Ovisno o vrsti nadjeva, odredit ćete i vrstu palačinki. Da li ćete ih poslužiti kao predjelo, kao glavno jelo ili kao desert. Ja sam odabrala voće iz kompota i umak od marelice, dakle desert. Palačinke su ispečene, sad ću pripremiti nadjev. Najbolje ih je narezati što sitnije, da nam se ljepše zamotaju u palačinku. Sad ćemo nadjenuti palačinke. Palačinke su nadjevene i samo čekaju na umak. Idemo ga pripremiti. Stavit ću najprije džem marelica. Pustiti da se malo rastopi. Dodati kontro ili neki drugi liker po vašoj želji. Od čega god ga pripremate, umak mora biti gladak i sjajan. Moj to je. Ne biste vjerovali, ali Europejci poznaju jedino pojam marmelade od citrusa. Stoga će naše omiljene marmelade, ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, postati džemovi. Ali ne brinite, recepture i okusi ostat će isti. Promijenit će se samo ime. Umak je gotov, sad ćemo pripremiti još samo šlag. Uz dijelu ću uliti prokuhano hladno mlijeko. Dodati sadržaj vrećice šlag hita. I miksati do željene čustoće. Za boju dodamo listić metvice. Dragi gledatelji, nadam se da će se ove lijepe voćne palačinke u umaku ovoga vikenda naći i na vašem stolu. Lijep pozdrav iz Podravkine kuhinje i dobar tek! Uživali ste u rubrici Slatki vikend s Podravkom.